Toksično samopouzdanje se svodi na oslanjanje isključivo na sebe, a tijekom odgoja priča roditelja ide u smjeru ma šta će ti drugi, ma šta će ti prijatelji, ma šta će ti baka i djed, ma pusti njih, nemoj se povjeravati rodbini, nemoj govoriti ništa susjedima. Sve što imaš moraš se na sebe osloniti, sve svoje probleme moraš sam sa sobom rješavati. Nikom ništa nemoj govoriti, nemoj vjerovati nikome. Jedini ti si sam sebi pouzdan. I to samopouzdanje ide do te mjere da čovjek se počinje izolirati. Dijete živi u strahu, razvija se jedan osjećaj nepovjerenja, možemo reći paranoje prema drugima, gdje smatramo da nam svatko drugi je nekakav potencijalni neprijatelj. Svatko drugi mi je ugroza. Jedino se na sebe trebamo osloniti. Takav stil odgoja u konačnici dovodi do toga da dijete počinje biti otok oslonjen samo na sebe. Bez ikakve podrške od strane drugih čovjek jako teško može uspjeti, odnosno gotovo nikako. Ključ našeg mentalnog zdravlja jesu dobri međuljudski odnosi. Ti dobri međuljudski odnosi razvijaju se od djetinjstva. Izgrađivanjem odnosa sa svojim roditeljima, braćom, sestrama, rodbinom, susjedima, i tako se širi ta jedna društvena mreža iz koje crpimo svoje kapacitete. Ako tijekom odgoja djece oslanjamo samo isključivo na njih, djeca počinju kržljati i u tom grču i strahu od davanja povjerenja drugima zatvaraju se u sebe i u konačnici imaju problem da izgrade povjerenje i odnose sa budućim mogućim partnerima. Ti brakovi počinju biti neuspješni, nekvalitetni, veze bez pravog povjerenja ne mogu uspjeti. Dajmo povjerenje jedni drugima. Učimo djecu da samopouzdanje znači oslanjanje na sebe, uzdavanje povjerenja i drugome, da svatko drugi ima neki potencijal u sebi na koji se ja mogu osloniti, a isto da moj potencijal može biti podrška drugome. Na taj način se stvara jedna zdrava mreža u kojoj možemo imati jedno zdravo dijete, mentalno zdravo.